Djeco, dragi roditelji, dobrodošli. Danas ću vam čitati jednu slikovnicu koju je napisao Vane Kosturanov, a zove se Zvijezdano dijete. Televizor gasi, grabi knjigu s polica, na očale stavlja tata slikovnica. U fotelju sjeda, čita, glumi, skače, ima bezbroj lica. Tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica. Zvijezdan je dijete kao i svako drugo. No, njegov je život ne svakidašnji. A kako bi bio svakidašnji, kada je tamo gdje on živi, uvijek noć. Zvijezdan živi među zvijezdama. Ovo je njegova kuća. Ona se nalazi na jednoj od najvećih zvijezda. Zvijezde su poput ljudi, ima ih svakakvih. Divovskih, patuljastih, briljantnih, svjetlucavih, plavih, žutih, bijelih i svaka je neobična, posebna na svoj način. Ali kao i sve drugo, ni zvijezde ne traju vječno. Nakon nekog vremena prestanu sjati. Zvijezda ne može ni zamisliti život bez zvijezda. One su sve što ima. Zato ih je počeo popravljati. Dok si treknuo, Zvijezdan je postao pravi majstor za zvijezde. To nije jednostavan i lagan posao. Zvijezda je puno. Toliko ih je mnogo da se ni na 100 prstiju ne može izbrojati. Nebo je golemo, a neke od zvijezda su jako daleko. Srećom, Zvijezdan ima svoj žuti čamac i njime stigne do najudaljenije zvijezde. Koliko god zvijezda ima i koliko god one bile daleko, do sad niti jedna nije ostala nepopravljena. Ali to Zvijezdanu nije dovoljno. On bi bio najsretniji kada zvijezde nikada ne bi prestale sjati. To je njegova najveća želja. Da se ni jedna zvijezda nikad ne ugasi. Kako bi ti se ispunila želja? Kažu. Moraš vidjeti zvijezdu padalicu. Ali to je Zvijezdanu strašno. Čak i u snu. On bi volio da mu se želja ispuni, no nikad ne bi dopustio da zvijezda padne. A da bi bio siguran da se to neće dogoditi, Zvijezdan je počeo povezivati zvijezde. Tako niti jedna ne bi mogla pasti, već bi se pridržavala za neku drugu jaču. Kao pravi zvijezdani umjetnik povezao je zvijezde u sazvježđa, stvoriši raznolike crteže i oblike. Sada kada je siguran da niti jedna zvijezda više ne može pasti, Zvijezdan je odlučio sam sebi ispuniti želju. Počeo je raditi na izumu koji bi spriječio da zvijezde prestanu sijati. No, svaki je pokušaj bio neuspješan. Zvijezdan je često zamišljao kako bi bilo lijepo imati nekoga s kim bi mogao podijeliti tugu koju je osjećao nakon svakog neuspješnog eksperimenta. I radost nakon svakog izgrađenog sazvježđa. Jedna noći u daljini je ugledao zvijezdu koja se udaljila od ostalih. Zvijezdan je pomislio kako će zvijezda pasti i brzo je krenuo svojim čamcem, nadajući se da će je stići prije nego padne. Veslao je, veslao je, veslao i veslao. Nakon 3 noći veslanja, konačno je se približio, prozrljao je oči u nevjerici. Umjesto zvijezde, on je zatreperio. Pred njim nije bilo zvijezda.
već djevojčica. Sjedila je na krovu, na planetu jedva većem od svoje kuće. Zbunjene poglede zamijenili su široki osmjesi. Oboje su shvatili da više nisu sami. Njihova sreća isijavala je tolikom toplinom da od tog dana niti jedna zvijezda nije prestala sjati. I evo, ovo je bila slikovnica koju je napisao Vane Kosturanov, Zvijezdano dijete. A vi, dragi roditelji, draga djeco, pretplatite se na ovaj kanal, tu, evo tu ili tu, gdje je već onaj gumbić za pretplatu, kako biste i dalje mogli pratiti priče i slikovnice koje ćemo ponekad čitati, ponekad pjevati, ponekad glumiti, ponekad se glupirati. I još jedna stvar, ne zaboravite, jedite zdravo. To je sad jako bitno u ovo vrijeme, ali i općenito u svako vrijeme. Bitno je zdravo se hraniti. Televizor gasi, grabi Bog. Knjigu s polica, na očale stavlja tata slikovnica. U fotelju sjeda, čita glumi skače, ima bezbroj lica. Tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica.